Tuzima će ubrzo biti održan sajam rukotvorina. Možete otići do sajma i saznati kako se mogu izraditi lako novogodišnji vijenac, svijeći, kako se mogu napraviti medenjacije. Sve će to u nastavku nam saopštiti i naša Marija Radović koja je u Tuzima. Marija, kada će biti tačno održan sajam? Dobro jutro, još jedno Mileva. Sajam će biti održan 14. novembra, dakle u nedjelju. Nalazimo se na glavnom gradskom trgu u Tuzima i sa nama su dame koje će zapravo predstaviti svoje proizvode, ali prije njih razgovaramo i sa organizatorima ispred turističke organizacije Tuzi. Sa nama je Leonora Dedivanović. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama. Već vi polako dočekujete božićne praznike u nedjelju, dakle sajam rukotvorina. Šta ćemo sve novo vidjeti i naučiti? Dakle, u nedjelju je sajam rukotvorina, zapravo prvobitno zamišljen kao sajam adventskih svijeća i vijenaca. Mi ovim najavljujemo jedan period koji se obeležava u svim mjestima gdje postoji i rimokatoličko stanovništvo. Dakle, u pitanju je advent koji započinje 4 nedjelje prije Božića i svi ovi proizvodi koje ćete vidjeti zapravo su najavljivanje adventa. Također će svoju ponudu predstaviti i rukotvorci koji se ne bave izradom ovakvih proizvoda, već nekih drugih. Biće organizovane i 3 mini radionice. Radionica za ukrašavanje medenjaka, radionica za izradu novogodišnjih venčića i radionica za izradu sapuna. Naravno, radionice će voditi naši rukotvorci. Kad su u pitanju koga sve očekujete na sajmu, vjerujem da će te radionice nekako privući posebno pažnju. Medenjaci, to je ono što onaj lijepi miris, ali i te lijepe boje, nekako svima nam to privlači pažnju. Pa očekujemo sve ljubitelje ovakvih događaja, ljubitelje praznika, ljubitelje medenjaka, ljubitelje ovih predivnih boja koje obeležavaju praznike koji dolaze, novogodišnje i božićne praznike. A htjeduh reći još nešto kad je u pitanju advent, mada će rukotvorci reći malo više o tome. Ovi venci su s razlogom ovakvi kakvi jesu. Oni uglavnom krug zeleni simbolizuje ovaj krug života. Sveće imaju svoje posebne simbole i određenih su boja. Tako da sve u svemu veoma, veoma lep praznik koji najavljuje najradosniji praznik, rođenje Isusa Hrista. Tako da očekujemo da će biti zanimljivo i lepo, a malo više o tome sigurno ću vam reći i naši rukotvorci. Upravo tako. Hvala Leonora, najljepše na izvenom vremenu. A sa nama su i dame koje će u nedjelju predstaviti svoje proizvode. Želim i vama dobro jutro. 4 svijeće u svakoj zapravo toj ukrasnoj, da kažemo, u svakom ukrasu. Zašto? Je li to slučajno ili... Ne, nije slučajno. 4 svijeće označavaju 4 nedjelje do dolaska Isusa Hrista, znači do Božića. Prva označava nadu, druga označava mir, treća označava ljubav i četvrta radost. I sad Leonora je kazala da i ove zelene grančice imaju svoju simboliku. O čemu sve razmišljate kada recimo pravite jedan ovakav ukras? Ja kad napravim neki ovakav ukras, ja počinim, na primjer, ove godine sam napravila korpe. Kao znači od grana, to je sve ručno. Neke grane tako pletim i na kraju, kad se završi advent, na primjer, može ova korpa da ostane kao dekoracija za neko voće ili nešto za kuću. Dakle, sve može na kraju i da se upotrijebi. Da. Koliko je vama advent važan i koliko je generalno važan za sve pripadnike rimokatoličke vjeroispovijesti? Advent je važan jer advent znači dolazak. Dolazak na svijest Isusa Hrista. Pa zbog toga svima je nama važno dolazak, taj dolazak. Pretpostavljam da je ovo jedan od najradosnijih i jedan od praznika kojem se onako najviše radujete. Normalno, da. Šta ste vi tu sve pripremili i šta ćete sve zapravo prikazati u nedjelju? Pa imam raznih adventa, imamo ovako tako te ukrase i sve po nešto. Šta ćemo još moći da vidimo osim ovih lijepih ukrasa? Pa bit će raznih ukrasa za Božić, bit će i 3 radionice, kao što je Leonora rekla, bit će raznih rukotvorina od ostalih rukotvorica. Hoćete nam otkriti tajnu kako da napravimo dobre medenjake ili recimo jednu ovako lijepu dekoraciju? Hoćemo, hoćemo. Ostaje nam samo da pozovemo gledalce da dođu onda u nedjelju u Tuzi i da vam se priključe. Da. Hvala puno. Hvala vama što ste bili naši gosti. Dakle, čuli ste, uvaženi gledalci, u nedjelju već se polako zahuktavamo za taj božićni i novogodišnji duh. Dakle, sajam rukotvorina, bit će tu i korisnih radionica gdje ćemo naučiti kako da pravimo ukusne medenjake. Mileva, toliko od nas za ovo jutro.